Novi Runoespas duljine 4,85 metara i širine 1,87 metara s konfiguracijom od 5 ili 7 sjedala prostran je automobil. Ima kompaktnu visinu od 1,68 metara u skladu s razmakom od tla, koja je neznatno povećana za 16 cm kako bi se ostvario elegantan izgled. Veliki međuosovinski razmak od 2,88 metara doprinosi osjećaju dinamičnosti i omogućuje prostranu unutrašnjost vozila. Zahvaljujući istaknutom prednjem dijelu, novi Espace ponosno nosi logotip i značajke koje identificiraju modele Renault. Novo osvjetljenje novom modelu Espace daje jak, svjetao identitet, istovremeno jake simbolike i tehnološki napredak. Snažan profil istaknut je koševima blatobrana, u koje stanu naplaci od 19 inča kao standard. Kromirani okvir na bočnim staklima i skladno postavljeni vanjski retrovizori posebna su odlika nove linije modela Renault Espace. Aerodinamične značajke potvrđuju učinkovitost tekućih linija. Prozirno panoramsko vjetrobransko staklo veličine 2,8 kvadratnih metara uključuje standardni fiksni stakleni krov iznad prednjih sjedala, čime se u vozilu ostvaruje sjajan osjećaj svjetline. Panoramski krov dostupan je kao dodatna oprema. U stražnjem dijelu velika i proporcionalna svjetla pojačavaju dojam prepoznatljivosti osvjetljenja ovog modela.